Evo nas, stigli smo blizu sela Bobodol. Selo blizu planine Promine. Evo vatam baš ovaj kadar da vidite kako je lijepo. Stara škola u Bobodolu. Ovdje su išli do 4 razreda, a poslije od 4. do 8. u Oklej. Da prošetamo, da vidimo da li nekog ima. Prvi put smo ovdje u selu. Ovaj kraj nikad nismo bili. Za sad još nikog nismo sreli. A znaš šta, sad je podne. Da. Svi ljudi odmaraju. Da. Ručka. Čim nema nikog, malo je čudno da nema baš nikog. Da, ali kako sam čitao, čini se da u ovom dijelu sela, ili u cijelom selu da je bio samo jedan stanovnik, ali nisam siguran. Pa me zato interesovalo dođem da vidim. Možda će nam neko dati bolje informacije. Vidjet ćemo. Evo, dere se neko u daljini. Dozivaju, čuje se dvoje ljudi. Kako je lijepa priroda Juškano, nekako selo je na neobičnoj poziciji. Neobično lijepoj poziciji. Aha, izolovano baš dosta. Evo vidim sad naprijed čovjek radi u bašti. Čovjek ili žena, sad ćemo vidjeti. Kraj sela. Bolje reći početak sela jer kreću odavde brojevi 1, 2, 3. Sreli smo čovjeka i Sanja priča. Evo nas, prva kuća. Broj 1, Bobodol. Koja ste rekli prezimena 3, ja sam zaboravio. Ovdje da su selo. Janković su najveći. Aha. Ima Ranješi i Jelić. Aha, dobro, dobro. Ostajte ovdje. Sunce tuđeg neba neće vas grijati, ko što ovo grije. Grki su tamo, zalogaj hljeba, gdje svoga nema i gdje brata nije. Od svoje majke ko će naći bolju, a majka vaša, zemlja vam je ova. Bacite pogled po kršu i polju, svuda su groblja vaših pradjedova. Za ovu zemlju oni bijeku divi, uzori svijetli
što je branit znaše. U ovoj zemlji ostavite i vi i za nju dajte vrelo krvi vaš. Ko pusta grana kad jesenja krila, trgnu joj lisje i pokose ledom. Bez vas bi majka domovina bila, a majka plače za svojim čedom. Ne dajte suzi da joj soka leti, vratite se njojzi u naručje svijeta. Živite zato da možete mrijeti na njenom polju gdje vas slava sreta. Ovdje vas svako poznaje i voli, tamo niko poznati vas neće. Bolji su i svoji krševi goli, no cvjetna polja kud se tuđim kreće. Ovdje vam svako bratski ruku steže, u tuđem svijetu za vas pelin cvjeta. Za ove krše sve vas veže, ime i jezik, i bratstvo, i krv sveta. Ostajte ovdje, sunce tuđeg neba neće vas grijati ko što ovo grije. Grki su tamo, zaloga i hljeba, gdje svoga nema i gdje brata nije.